Ustavna obveza Hrvatskog sabora je izabrati po dva predstavnika u Državno odvjetničko vijeće i Državno sudbeno vijeće. Ti predstavnici moraju biti ravnomjerno raspodijeljeni između opozicije i pozicije. Od prosinca prošle godine predsjednik Odbora za pravosuđe stavlja na dnevni red odbora točku izbora tih članova. Opozicija je postigla dogovor, predložila je osobe, međutim vladajući su evo već 4,5 mjeseca ne mogu dogovoriti oko toga koga će predložiti u Državno odvjetničko i Državno sudbeno vijeće. To je dovelo do paralize Odbora za pravosuđe i upravo zbog toga mi smo danas inzistirali da se bez ove točke ne može provesti sjednica Odbora za pravosuđe. Inzistirat ćemo i dalje i dok god ne bude odluke vladajućim o tome koga će predložiti ova dva tijela, a to su tijela koja biraju suce i zamjenike državnog odvjetnika, mi nećemo prihvatiti rad Odbora za pravosuđe. Dakle, nema rasprave o ZKP-u, nema rasprave o drugim važnim zakonima, dok se ne postigne dogovor i ne ispuni ustavna obveza Hrvatskog sabora. Smatrate da je dakle to neprihvatljivo i da vladajući na ovaj način zapravo ignoriraju ono što piše u Ustavu? Ili obstruiraju? Očito je da se vladajući ne mogu dogovoriti oko toga koga će predložiti u Državno odvjetničko i Državno sudbeno vijeće, ali bez obzira na to što se oni međusobno ne mogu dogovoriti, ne žele svejedno niti podržati one kandidate koje je usuglasila opozicija, čime sprječavaju opoziciju koja je davno postigla taj dogovor da sudjeluje u radu tih tijela. Primjerice, evo, samo jedna crtica, izbor predsjednika Županijskog suda u Zagrebu, a svi ćemo se složiti da je to izuzetno važan izbor, prošao bez sudjelovanja Hrvatskog sabora u odlučivanju, što je neprihvatljivo i izuzetno opasno i sa stajališta Ustava koji upravo propisuje takvo sudjelovanje Hrvatskog sabora. Koji su vaši kandidati? Kandidati smo trenutno kolega Miljanić i ja.